Poštovani gledatelji, dobar večer. Evo nas u još jednom pres klubu. Nakon što je ovih dana premijer Andrej Plenković rekao da je on taj koji određuje teme o kojima ćemo razgovarati u medijima, koji će izlaziti u novinama, mislim da je sve savršeno jasno. Dakle, sve ono što pratite u prvom redu na državnoj televiziji, ali i u nizu drugih medija, teme su koje, kako je sam rekao, određuje on. One teme koje su na neki drugi način suspektne, njemu su ne teme, e pa u tim ne temama za koje se meni čini da su zapravo najveće teme, večeras, a inače u pres klubu, večeras tema koja se striktno gura pod medije, a to je posvajanje djece u Kongu, odnosno potencijalna trgovina djecom. Vrlo perfidno se o tome nastoji što manje govoriti, koliko je god moguće manje. O toj, vjerojatno, antitemi ili ne temi, jer nismo čuli Plenkovića jednu jedinu riječ da je o tome progovorio, večeras u pres klubu sa starom gošćom pres kluba, gospođom Željkom Markić. Poštovanje, dobrodošli. Hvala lijepa i pozdravljam se vaše gledatelje. Dakle, koje su činjenice u ovom trenutku neupitno problematične kad govorimo o posvajanju djece u Kongu, odnosno Zambiji? Pa ja bih rekla da je ova tema iznijela na površinu niz stvari koje se tiču svih nas. Ako imamo ljude u Hrvatskoj koje uopće ne zanima posvajanje, opet ih ova tema treba zanimati, jer je toga što je ona pokazala slabosti cijelog sustava, skrbi o djeci, slabosti sudova i kako funkcioniraju mediji i političke stranke u Hrvatskoj kada se dogodi nešto što se tiče onih koje oni žele braniti. Dakle, mi smo na ovom slučaju Zambije, koja sad traje već gotovo 2 mjeseca, vidjeli da su mediji prvoga, mainstream mediji, jedan dio, veliki dio mainstream medija ih je prvo pokušao ignorirati tu temu. Dakle, činjeni su da je 8 hrvatskih državljana privedeno radi trgovine ljudima. Da je 3 tjedna nitko ništa nije. To je prvo objavio Jutarnji, onda je se to zaustavilo, onda tjednima se to nije. Mi smo uporno na našem portalu, portalu udruge U ime obitelji Narod.hr, objavljivali o tome činjenice, informacije, jer smo smatrali da je ta tema itekako važna. A ona je vjerojatno gurana po tepih, jer je toga što su među tih 8 ljudi je, kao što znamo, trans vijećnik političke stranke Možemo, Noa Kraljević, javno transseksualna osoba. Dakle, to je žena koja je napravila tranziciju. Danas je trans muškarac. Osoba koja je o tome neprekidno u javnosti govorila, snimala se. Dakle, to je opće poznata stvar. I za mene to nije isti slučaj kao da se radi o nekome ko je to potpuno držao privatno. Dakle, svi mediji, svi koji je čuo za ta dolje uhićenja, je znao o kome se radi. Da pače, trans vijećnik Kraljević se dolje predstavio kao, kako su to rekli, aktivista ljudska prava. Prema tome, ta tema bi po svim kriterijima trebala biti svima interesantna, a nju se zatvaralo. Okay. Dakle, to je jedna stvar. Druga stvar, vidjeli smo da politička stranka Možemo, kada se radi o nekome koji je njima blizak, prvo je gradonačelnik imao refleks da je lagao da ne pozna Novu Kraljevića, a onda je Narod.hr pokazao da mu je slao srca i u ime svog psa i sebe osobno. Kada? Sad? Dok je u... Ne. Pa ranije. Naši su novinari našli da je na Facebooku mu on slao izraze sućuti jer je transvijećniku uginuo pas. U ime svog psa, Boška, i sebe mu je slao izraze sućuti i srce. Gradonačelnik grada Zagreba. Tako je. I tako, hoću reći, ko je to stalno laganje? Zašto lažeš? To je jedan od 500 vijećnika. Pa reci, da, poznajem, iznenađen sam. Ili reci, poznajem i podržavam. Ili reci, ali nemoj lagati. Nemoj ljudima lagati, i to pogotovo na ovako glup način. Da ti onda netko 2 dana kasnije pokaže da si slao srca i komunicirao. A onda su prešli u iduću fazu, a to je da nam članovi Možemo, koji su karijeru napravili na LGBT aktivizmu, govore da sad nije pristojno razgovarati o ovoj temi i o činjenici da se radi o trans paru koji je suprotno zakonima u Kongu, u Zambiji, u Hrvatskoj, ili mimo je laženjem zakona u Hrvatskoj, a onda suprotno zakonu u Kongu, išao dolje po svoje dijete. Tako da, onda imamo, to je sad jedna strana ta ljevice, recimo. Onda sad idemo pogledati što se događa na razini hrvatskih institucija. Mi imamo neprekidno zataškavanje propusta koje su napravili sudovi i ministarstvo obitelji vezano za ovu temu. Dakle, da znamo, recimo, 2 segmenta koje su sigurno napravili propuste.
I stalno nas uvjerava da to nije, da to nije tako, da u stvari treba to poboljšati. Pa da, treba poboljšati, ali nije se držalo zakona. Naprimjer, obiteljskog zakona se nije držalo. Nije se držalo zakona o tome, o legalizaciji dokumenata. Nije se toga držalo. Ok, što ćemo sada? Da li se toga nije držalo, jel recimo, suci i činovnici nisu naviknuti na situaciju da Hrvati posvajaju djecu iz inozemstva. I to je legitimno. Dakle, to nije praksa koja u Hrvatskoj dugo postoji ili koja je ukorijenjena. To je nešto novo. Idemo gledati najdobronamjernije da se ljudi nisu snašli. Ali čekaj, pa moraš nam reći. Nisu se snašli. Žao nam je da se nisu snašli. Mi smo provjerili, nije bilo korupcije. Ok, moraš nam dati neko logično objašnjenje zašto je sud u Zlataru imao gotovo 1/3 predmeta. Ok, kažete, zato je li mali sud? Zašto? Da, pa imamo više malih sudova. Ok, dakle, tu ima toliko tih stvari do onoga što mislim da je najvažnije. A to je da je postalo potpuno jasno da posvajanja djece iz Konga su se odvijala na jedan način da roditeljima, posvajateljima, među kojima sigurno ima puno ljudi s najboljim namjerama koji su dijete posvojili i u skladu sa zakonom i u skladu sa najboljim interesima djeteta, nije im pružana nikakva potpora. Nije se osiguralo da ta djeca dobiju minimalno ono što dobivaju djeca kad ih se posvaja u Hrvatskoj. A to je da barem 6 mjeseci Centar za socijalnu skrb prati i pruža potporu novo stvorenoj obitelji u kojoj roditeljima... I da li funkcionira. Dobro, ali aktivist gospodin Basanac je u jednom mediju rekao da svi problemi koji izviru eventualno u ovoj problematici izviru iz dokumenata papira i postupanja države. A ništa, nikakve krivnje nema na osmorici plemeniti, kako bih nazvao ministar vanjskih poslova, ljudi sa plemenitim pobudama, osmorice Hrvata koji su išli na posvajanje djece. Ma, gledajte, to je medijska strategija koju je PR ured koji pomaže Možemo i gradonačelnika na ovaj ili na onaj način posložio sa njima. To je takozvana kontrola štete, damage control. Oni su se sjeli pa su napravili plan. A jedan dio plana je da svim Hrvatima poruči da smo mi, da mi u stvari ne volimo djecu, da nama ne suosjećamo sa djecom u Africi koja umiru od gladi i žive u užasno nesigurnim uvjetima, a oni suosjećaju. Mi ne poštujemo Afriku. Pa sjetimo se, oni su, cijela ta ekipa je prije 2 godine klečala na Trgu žrtava fašizma uz natpise Black Lives Matter. Dakle, jedna Hrvatska koja nikad nije kolonijalna država, hvala Bogu, bila, nikad nikoga nije eksploatirala. Oni su klečali prateći trendove u Americi uz natpise da su crni životi važni. A onda imamo situaciju gdje njihov transvijećnik, kršeći zakone u Kongu koji kažu, obiteljski zakon u Kongu kaže da moraš biti u braku 5 godina, da ako si homoseksualac, transseksualac, nabrajaju dalje, pedofil, bolesna osoba, ne možeš posvojiti dijete. Ako kažu isto tako da samac može posvojiti dijete suprotnog spola isključivo uvjetima gdje dobiva predsjednikovo odobrenje. Kažu, zakon kongoanski kaže da mi imamo situaciju u kojoj ako otac obitelji je umro ili majka, da ne može samo jedan roditelj dati pristanak. Da pristanak mora dati, recimo u slučaju smrti oca, mora dati majka za posvajanje djeteta i mora dati član obitelji oca. Zašto? Zato je li to društvo potpuno drugačije organizirano od Hrvatske? Zato je li ono funkcionira kao zajednica? Zato je li selo? Dakle, tamo žive ljudi koji su iz istih obitelji u obližnjim mjestima, kao što je to nekad bio i slučaj u Hrvatskoj, ne znam, u drugim zemljama. I ti, dakle, nije samo pitanje kad se kaže imam suglasnost majke, pa imaš li suglasnost u skladu sa zakonom? Dakle, sve je to prekršeno. I to je sve, a da ne govorimo o tome da je trans vijećnik izigrao zakon u Hrvatskoj. Mi smo čuli, objavili smo informaciju o tome da su se vjenčali u evangeličkoj luteranskoj crkvi, koja je crkva sa oko 3000 članova u Hrvatskoj, a ima ista prava kao i sve druge vjerske zajednice s kojima je sklopila Republika Hrvatska ugovor, i ima pravo da se brakovi vjerski koje oni sklapaju priznaju kao registracija kod matičara, dakle pravno važeći. Mi znademo da u proceduri za posvajanje djeteta je potrebno
uz niz najrazličitijih pregleda, testova, razgovora, posjeta domu, onih para koji posvaja ili osobe koje posvaja, u svim tim okolnostima postoji jedan segment zahtjeva da se medicinska dokumentacija priloži, obrazloži. Dakle, ako je netko napravio mastektomiju, odrezao svoje dojke, ako je uzimao hormone, ako danas uzima hormone, to su sve stvari koje moraju ući u povijest bolesti. Pa onda neka nam objasni taj centar za socijalnu skrb ili centar ili ministarstvo obitelji. Da li oni smatraju da je u interesu djeteta u Hrvatskoj ili u Kongu, malog djeteta koje trogodišnjeg dječaka koji je ovaj par htio posvojiti, da otac bude, kako je Noa Kraljević tumačila, upravo trans vijećnik Možemo. Dakle, i to nije tema. Ljudi kažu, ali zašto bi ovdje bilo važna nečija seksualna orijentacija? Pa važna je toga što je bila važna toj osobi da ju neprekidno iznosi u javnost. A nama kao društvo treba biti važna da vidimo na koji način se, zahvaljujući nedovoljno dobro posloženom pravilniku o promjeni spola i životu u drugom rodnom identitetu, zahvaljujući tome što određene službe ne rade svoj posao, na koji način se brinemo o interesima djeteta. A opet, s druge strane je važno, radi ovog što ste rekli, zašto nam gospodin Bosanac sada soli pamet o tome kako mi ne trebamo o tome razgovarati? Ne, mi trebamo o ovome sada, danas razgovarati i cijelo društvo treba pronaći moduse na koje će se za zakon za sve biti isti. Ali frapantno je da premijer, za kojeg je ovo očito ne tema, šuti i da recimo ne nalaže u nizu drugih puno manje, kako bih rekao, intrigantnih, važnih političkih relacija. Nalagao je istragu, davao je intervjue posebno. Kad su padali svi ministri, ne znam, od ministra poljoprivrede, od Gorana Marića, govorio je zdušno o svakom segmentu te afere. Ovdje imamo aferu koja izravno se tiče njegove vlasti. Na koji način? Dakle, nijedan djelatnik hrvatske vlasti u ovom trenutku ne zna odgovor na pitanje koliko u Hrvatskoj ima posvojeni djece iz Konga. Pa to bi trebao biti razlog barem da na vladi zatraži neku reviziju ili neko izvješće, bilo što. Ministar Rada Piletić tvrdi da imamo 131 posvojeno djete iz Konga i on kaže da vjeruje da je od 2012. usvojeno 131 djete iz Konga. Dakle, ministar ne zna nego vjeruje. Državni pak tajnik Žarko Katić tvrdi da je u zadnjih 10 godina posvojeno 94 djece iz Konga. Mediji pak tvrde da je iz Konga samo u zadnjih 5 godina, dakle za vrijeme kad je Kongo zabranio posvajanje, posvojeno u Hrvatskoj 68 djece iz istog Konga. I sad premijer nema potrebu pitati svoje suradnike, po meni iz dva razloga. To se ne tiče izravno njegove vlasti, osobne, a drugo, mislim da čuva Možemo za ko zna kakvu koaliciju, jer je koalicijski potencijal HDZ-a neopisivo sužen. Ja nemam drugo objašnjenje. Ali, dakle, ono što je sigurno, sigurno je da je problem ovdje, bi trebao biti problem najviše razine. U Italiji, kada je došlo do slične situacije sa posvajanjem djece iz Liberije, iz Konga ili drugih država, je to bio uključen ministar vanjskih poslova. Dakle, najviša razina. Radi toga što to predstavlja problem sudjelovanje države sa dokumentima koje smo, dakle, de facto, što se događalo? Hrvatska je izdavala dokumente za djecu. To je bio prva putovnica, je bila, ona s kojom je dijete trebalo izići iz Zambije, bila Hrvatska. Dakle, hrvatskim dokumentima, ako se radilo o švercu djece, ako se radilo o trgovini djece, onda je prva, taj dokument s kojim se to radilo je bio hrvatski. Prema tome, to je stvar koja bi trebala biti na najvišoj razini interesa. Ja se to pronadam da je ovo povjerenstvo koje je ministar Božinović pokrenuo odmah nakon što je postalo jasno da su sva djeca, četvero ove djece, imali putovnice Republike Hrvatske, da je doista SOA i tijelo koje je formirano, ja se toplo nadam da surađuju i sa Interpolom, da sada obavlja istragu oko toga. Zašto? Zato nas zanima da li su ta djeca koja su izašla iz Konga pomoću naših dokumenata, hrvatskih dokumenata, da li su ta djeca dobro? Pa to bi nas trebalo zanimati. Da li su oni dobro? Dakle, jesu li ta djeca smještena onako kako se očekivalo kod roditelja koji ih vole, koji se dobro brinu o njima? A onda možemo ući u drugu temu, a to je kako su ta djeca, odvojena ili neodvojena od članova svojih obitelji. Iz ovog što sada vidimo u medijima koji nam iznose pojedine svjedočanstva ljudi koji su posvojili djecu, ispada da sva ta djeca imaju žive roditelje. Mi slušamo, razgovara se neprekidno o siročadi koja živi na ulicama u Kinshasi, ali mi od svih koje smo do sada čuli da su iznosili svojevoljno svoje priče,
Sva ta djeca imaju roditelj. U redu, postoji mehanizam oduzimanja roditelja njihovim, oduzimanja djece biološkim roditeljima kada ti roditelji svoju djecu ne brinu se o njima. Ali da li se to dogodilo doista? Mi sad imamo u Americi, bio taj slučaj iz Liberije, gdje su ljudi koji su imali svoju biološku djecu, koji su kao dio svoje društvene odgovornosti, odgovornosti prema svijetu u kojem žive, htjeli posvojiti dijete iz siromašne zemlje kojem je jako loše da mu pomognu. Dakle, ti ljudi su imali i biološku djecu i otišli su u Afriku, u Liberiju po svoju djecu. Dali su svoje obiteljske ušteđevine za to. Doveli u najboljoj namjeri tu djecu, držeći se zakona. Dakle, to je bilo sve kako su tumačili lege artis. Da bi otkrili da su ta djeca, dvije obitelji su, je CNN prikazao, koje su otkrile da su ta djeca odvojena od njihovih majki, da im je obećano da idu na neko školovanje, da će im se vratiti i da ta djeca nisu bila djeca koja su uopće živjela teško. Taj otac, posvojitelj iz Amerike, je rekao, mi smo željeli dijete spasiti, a mi smo ovo naše dijete, dakle on dalje zove to dijete svojim djetom, mi smo ga unesrećili. Jer kad su djeca naučila engleski, počela, mama ih je vodila posvojiteljica u crkvu, mala njoj kaže, mene je moja mama vodila u crkvu. Mala krene u malu školu ili u školu i priča svojoj mami, posvojiteljici, mene je moja mama vodila. I žena onda zbrojila, kontaktirala organizacije koje su im pomogle da se spoje. Oba dva ta para su svoju djecu vratila biološkim roditeljima. Dakle, naravno, ima jako puno djece koja umiru na cesti, ali ajmo onda, već ako se ide pomagati, idemo njima pomoći. Mi ovdje imamo more problema koje se tiču Hrvatske, hrvatskog zakonodavstva, prakse koje nemamo i jedne gotovo zavirjeničke pozicije medija koji o tim temama ne govore. Dakle, sad smo u fazi zamjene teza. Recimo, Stanković u Nedjeljom u 2 dovede ženu koja je očito po zakonu i normalno posvojila djecu iz Konga, ali to nije tema. Dakle, niko ne problematizira posvajanje djece. Niko ne problematizira ni posvajanje djece iz Konga u vrijeme dok je to bilo zakonom dopušteno. Dakle, nije to tema. Ovo je potpuna zamjena tema. Dovedete u studiju nekog ko je normalno posvojio djecu odande i pokušavate staviti znak jednakosti između ovoga što se sad događa i ovog normalnog primjera. Da. Ali ja bih htjela reći dvije stvari. Naprimjer, mi sad, ovo što sam ja govorila o konganskom obiteljskom zakonu, su stvari koje sam ja na internetu mogla pronaći, svatko drugi koga to zanima, potražiti na francuskom jeziku original njihovog obiteljskog zakona, članke koji se odnose na posvojenje i dio zakona koji se odnosi na izlazak djece iz Konga. Dakle, dva su elementa tu. Jedan je uopće da li su zadovoljeni uvjeti za posvajanje djeteta u Kongu, a mi znademo da zasnivanje posvajanja se događa u onoj zemlji iz koje dolazi dijete. Dakle, tu postoji jedna kumulativa zakona. Mi moramo poštivati i zakone države iz koje se dijete posvaja i zakone države u kojoj dijete koja ga prima. Prema tome, dakle, imamo taj zakon obiteljski u kojem su navedena sva ta pravila, odnosno uvjeti za posvajanje djeteta i unutar Konga i međunarodno. I onda imamo drugi dio koji tumači kako dijete može ili ne može izaći iz Konga, na koji način. Dakle, 2013. je zabranjeno jedno, 2016. drugo. Prema tome, mi se od 2016. godine nalazimo u poziciji da u stvari se treba imati posebnu dozvolu nadležnog ministarstva da bi dijete koje je uredno posvojilo, ako je bilo iznimka to dijete, i posvajanje iznimno se moralo događati u skladu sa zakonom kongoanskim i moralo je dijete imati posebnu dozvolu za izlazak iz zemlje. Jedna novinarka je objavila da je u razgovoru sa kongoanskim veleposlanstvom u Beogradu da je rečeno da u načelu iznimke kada postoje izlaze iz Konga ta djeca kroz aerodrom u Kinshasi. Dakle, da postoji koraci i da su te iznimke prvo da su iznimke, a kao drugo da se moraju držati zakona i opet načina izlaska iz države. Ali ja bih vam sad htjela reći ovo. Mi nemamo, evo 2 mjeseca ovo već gotovo traje, mi nemamo službeno pojašnjenje uvjeta posvajanja u Demokratskoj Republici Kongo od nadležnih tijela u Hrvatskoj. Ova tema toliki interes javnosti izazvala. Dakle, mi svi googlamo. Mi nismo dobili od Ministarstva vanjskih poslova ili Ministarstva pravosuđa ili Ministarstva obitelji, od koga god želimo, tumačenje za nas, dakle, Hrvate. Dakle. Evo, dragi naši sugrađani, uvjeti u Kongu za posvajanje djece su sljedeći. Osim toga, u svijetu u kojem, nažalost, trgovina djecom je raširena, o tome ćemo malo kasnije par riječi,
ova statistika djeluje zlokobno. Dakle, u 5 godina u Sjedinjenim Američkim Državama iz Konga je posvojeno 46 djece, a iz Hrvatske za isto to vrijeme 68 djece. U Americi živi oko 250 miliona ljudi, u Hrvatskoj živi oko 4 miliona ljudi. Uz to Kongo je od 2016. zabranio posvajanje djece, a od onda taj broj u Hrvatskoj raste. I to nije tema za premijera. Dakle, mi nismo dobili službeno pojašnjenje koji su uvjeti za posvajanje u Kongu. Druga stvar, ovo što ste rekli, vezano za gospođu Budimir, koja je bila gošća u Nedjeljom u 2. Ona je, koliko sam ja razumjela iz njezinih ranijih intervjua i intervjua u Nedjeljom u 2, iako moram reći da ima diskrepancija između onog što je govorila kod gospodina Stankovića i što je govorila u intervjuima, gospođa ima nekoliko nelogičnosti na koje gospodin Stanković je nije postavio pitanja. Dakle, na primjer, nije postavio pitanje kako to da je ona mogla iz Demokratske Republike Kongo, ako sam dobro shvatila, od tamo je posvojila djecu, kako je mogla posvojiti 5 djece kada zakon kongoanski, ovaj koji mi možemo naći na internetu, kaže da se može posvojiti do 3 djece. Iduća stvar, gospođa je posvojila 2 djece nakon smrti svoga muža, a zakon izričito kaže, dakle kongoanski, da se ne može posvojiti, da se ako samac posvaja dijete i to dijete nije onog spola koji je samac, da mora imati odobrenje predsjednika Demokratske Republike Konga. A gospođa je prema onome što je govorila posvojila 2, ako sam ja dobro shvatila, muške djece. Dakle, tu je bilo niz pitanja koje je voditelj emisije bi bilo logično da je gospođi postavio. Ostoje gospođa govorila o tome da je ona u kontaktu sa odvjetnikom koji je zastupao ovih 8 ljudi, odnosno 4 para u Kongu i sa ravnateljem doma, pri čemu nije jasno zašto nije postavljeno pitanje. Pa dobro, zašto taj odvjetnik koji je lege artis vodio, kako se tvrdi, cijeli proces, pa zašto nije došao kao svjedok njihov? Govoriti u njihovu korist. Dok, možda će se pojaviti u 6.2. kada će biti iduće. Sasvim načelno, dakle, zato jer nije bila tema tog gostovanja otvoriti ovo, da, nego objasniti da ovih 8 nevinih pogledajte. Ma gledajte, tema, to manipuliranje osjećajima je ispod svakog nivoa. To impliciranje da razgovorom o ovoj temi, traženjem i naglašavanjem da je bitno poštivanje zakona, da ga svi poštuju, da je bitan proces nadzora, da je strašna ideja da je netko posvojio djecu koja su odvojena od njegove obitelji i njegovih roditelja, sa tim stavom da, koji sad čujemo od ovih koji su klečali za Black Lives Matter, sad nam oni tumače da se mogu kršiti zakoni, da imaju pravo kršiti zakone druge države, da imaju pravo raditi što oni misle da je dobro za njihovu djecu. Pa koji je to pristup? Pa ti ljudi dolje, pa Isu, oni su siromašni od nas. Oni žive na drugačiji način od nas. Pa to su ljudska bića s dostojanstvom koje mi poštujemo. Mi i treba im pomagati, slažem se. I trebamo mi reći, sramota je da bogate zemlje eksploatiraju taj jadni Kongo pun bogatstava. Ali nemoj meni prodavati priču da mi koji sad o ovome želimo razgovarati i u sklopu unapređenja načina posvajanja u Hrvatskoj, da nama nije stalo do te djece. I još jedna stvar koja se medijski gura, a to sam vidio i u 5. danu i u ovom intervju i u nizu drugih, da zapravo isticanje u prvi plan, to je baš u 5. danu naglašeno, da se tu radi o jednom vijećniku ili pripadniku Možemo, a ne razgovaranje o tome da je u centru pažnje bi trebala biti djeca, njihova sudbina i posvojeno dijete, da govori o političkoj manipulaciji. Ma gledajte, to je, mi razgovaramo, svi ozbiljni ljudi razgovaraju i o jednom i o drugom. Dakle, ako smo mi u Hrvatskoj imali situaciju od 2000. da je svaki kriminalac, svaki koji je prošao kroz crveno svjetlo, svako ko se negdje potukao i prekršio zakon na bilo koji način, ako je bio muškarac i ako je bio mobiliziran među onih 1 milijun ljudi, muškaraca u Hrvatskoj koji su bili mobilizirani u Oluji ili bilo kojem vojnom pothvatu u Hrvatskoj, bi mu napisali branitelj. Pa ok, ako si ti smatrao, ako su svi ovi mediji smatrali da je ok staviti u kontekst koji nema veze sa tim jesi li ti bio branitelj, jel te netko mobilizirao, staviti u kontekst negativnih događaja u Hrvatskoj, a to se stalno događalo, oprosti, daj mi objasni zašto sada nije ok reći da stranka Možemo, koja se neprekidno isfurava kao progresivna, kao ona koja je za crnce, kao ona koja je za radnike,
ta stranka za ljudska prava općenito. Dakle, valjda bi se zalažu da se poštuju svi zakoni i sva prava. Pa jel ta djeca imaju prava u Africi? Imaju prava djeca u Hrvatskoj, imaju prava djeca u Africi. Prema tome, ja mislim da je izuzetno važno naglašavati da se na ovom primjeru i formalno osobe koje član možemo ili član u stvari stranke od gospođe Kekin, da se tu vidi da u stvari se ima jedan odnos da zakone tumačimo kako nama paše, a ne kako oni jesu postavljeni. I da je ovdje na dijelu pomoću jednog dijela medija pokušaj da se zataška nešto. Ako se zataškava ovo, pa što se još skriva? Tako je. Još jedna stvar koja me zanima, imate li neki podatak, koji su svjetski razmjeri trgovine djecom? O tome se jako malo govori, spominje se, ali izvan nekih statistika. Ma gledajte, ti podaci naravno nisu poznati jer se oni rade aproksimativno. Dakle, oni se na temelju djece koja nestanu, s kojom se trguje, ali to su milijuni djece koji se koristi za najrazličitije poslove, najgore moguće, za teški rad, za prostituciju, za porno industriju, za pedofilske lance. Dakle, mi imamo one najgore, sve najgore moguće scenarije. Oni se događaju. Dakle, ja ne tvrdim, niti bi mi palo na pamet reći da je itko od ovih ljudi u to uključen. Time nek se bave SOA i Interpol. Ali negirati da je vrlo velika opasnost da će se dogoditi da se na jedan, recimo, i dobronamiran lanac nalijepi zlonamiran lanac. Pa, ili to netko dovodi u pitanje? Pa ili mi želimo, ako mi kao država jamčimo da će ta djeca biti kod nas posvojena, ako je uvjet za posvajanje te djece u inozemstvu, da mi kao država damo jamstva da su ti ljudi prikladni za to, pa hoćemo li mi onda osigurati sve uvjete? Jel? A druga stvar je, potrebna je pravednost. Pa mi ovdje imamo stotine ljudi, tisuće ljudi koji žele posvojiti dijete u Hrvatskoj, koji su napravili sve korake koje su mogli da bi bili posvajatelji. Nama je opet Ministarstvo socijalne skrbi nam je potvrdilo da su sada inspekcije, nadzori u centrima za socijalnu skrb u tijeku i da od ovih 4 para 2 nisu u registru posvojitelja. Pa dakle, imamo problem ovdje. Idemo o njemu razgovarati. Ali ne bi li trebalo neku inspekciju pravosuđa napraviti? Pa to su neki suci koji su donesli neke odluke uz evidentno kršenje zakona. Mislim, gledajte, profesori, mi vidimo da postoje profesori obiteljskog prava u Hrvatskoj koji iznose jasno da se nije poštivao obiteljski zakon, koji je zakon po kojem se ravna posvajanje djece. I da su sudovi bili dužni provjeriti proces posvajanja. Druga stvar je da su sudovi bili dužni da je u tom procesu se trebalo zatražiti legalizaciju tih dokumenata. To traži i kongoanski zakon i hrvatski. Što to znači? To znači da svi dokumenti koje Kongo izdao, koji su navodno dokumenti sudova u Kongu, su trebali biti ovjereni u najbližem nadležnom veleposlanstvu Republike Hrvatske. Zašto? Zato jer se računa da ako je to, ne znam, Hrvatsko veleposlanstvo u Parizu ili Hrvatsko veleposlanstvo u Južnoafričkoj Republici, da ta dva veleposlanstva prate ili jedno od njih treba pratiti situaciju u Kongu i da će oni znati provjeriti da li su ti dokumenti onda valjani ili nisu. A dokumenti koji su išli iz Hrvatske za Kongo trebali su biti ovjereni, prema postojećem zakonu su trebali biti ovjereni u kongoanskom veleposlanstvu u Beogradu ili u Beču. Zašto? Zato da Kongo onda kroz svoje veleposlanstvo kaže, ali zašto vi nama šaljete te dokumente? Mi ne dajemo uopće djecu na posvajanje, nama ovi slučajevi uopće nisu poznati. Ili da kažu, ne, sve u redu, ovo, drago nam je da ćete pomoći toj djeci u našoj državi kojoj mi ne možemo pomoći. Dakle, izbjegnut je taj sustav dvostrukog nadzora prema onome što objavljuju mediji. Dakle, ja isto govorim na temelju onog što sam ja čula i što... Ali hoću reći, ako je to sve tako, pa onda ako mi imamo suca, mi znamo da je sudac jedan ili sutkinja u Slavonskom Brodu odbio priznati tu odluku, dakle, suda u Kongu i da se zatraži odgovarajuća potvrda Hrvatskog ministarstva vanjskih poslova i da se stranka, po onom što su mediji objavili, više nije vratila. Prema tome, očito su te rupe korištene, očito je ovaj sud u Zlataru bio mjesto gdje je jako puno ljudi dolazilo. Ono što je čudno jest, možda je zatražio taj sud, a evo, opet nam ne daju dovoljno informacija. Da li je taj sud, da li je predsjednik tog suda ili predsjednica zatražio mišljenja
drugih ljudi, on nadležnih institucija. Frapantno je od stotinu sudova da baš jedan izdaje toliko dozvola, pa to mislim, to čovjek ne mora biti osobito pametan. Ali isto tako, obiteljski zakon jasno kaže da treba u slučaju da je dijete stranac ili da je posvajatelj stranac djeteta iz Hrvatske, da mora taj proces pratiti Ministarstvo rada i obitelji. Prema tome, mi ovdje je došlo do toga da nisu institucije odradile svoj posao. Ali ja ponovno kažem, ako idem gledati dobronamjerno, nije Hrvatska SAD, dakle nisi imao tog iskustva, nisi se s tim susreo, pa tako se stvari poboljšavaju. Ali onda nam recite to, pa nemojte ljudi raditi budale, nemojte nam pričati, nitko nije odgovoran, pričati nam, upakiravati nam ovo sve u cvijeće. U redu, ja isto poznajem ljude i javljaju mi se obitelji koje su posvojile djecu u skladu sa zakonom i interesima djece. I ti ljudi danas sigurno je da im nije ugodno jer su oni i njihova djeca jako vidljivi. Ili ovo zemlja bijelaca. Okay. I meni je žao da su oni tome izloženi. Ali zato nismo krivi mi, nego onih osmero. Ali ne samo da nismo mi krivi, već u interesu njihove djece. U interesu njihove djece je da se ova priča cijela dovede do kraja i da se razumije. Dakle. Da se razumije do kraja. Čekaj, kongolanski zakon kaže ovo. Ako je dijete prebacivano iz Konga u Zambiju, preko granice duge 2500 km, koji inače služi za kamione. Kad potražite na Google Earth, vidite kamione tamo u redovima kako stoje. A ako je to dijete prebacivano iz jedne države u drugu i onda je tamo trebalo izići na ovaj način sa hrvatskim putovnicama, to nije u skladu sa zakonom ili jest u skladu sa zakonom. Ok, pa recite nam. Pa da se onda svi znamo prema tome postaviti. U konačnici, da svi oni ljudi koji bi možda željeli po svoju djecu iz Konga, pa da znaju, ovo je put. Krenu tim putem. Pa idemo tim putem. Ja? Ne, da je stvar normalna, budimo sigurni da bi nam već to decidirano pojasnili. U sklopu te cijele medijske ofanzive ovoga guranja po tepih i manipuliranja, što je prestrašno kad malo čovjek ovoga pogleda iza zavjese, je informacija koja se pojavila, mislim da je najprije bila na N1, kasnije još negdje drugdje, da se sad u Zambiji razmišlja o protjerivanju ovih osmero Hrvata. Nikad nisam vidio nikakvu daljnju informaciju, niti na temelju čega, niti kako, niti što. Pa gledajte, da li je to sad nečija, da li to netko plasira svoje ideje kako bi htio da se stvari rješavaju ili u čijem interesu radi, ja ne znam. Ali vam mogu reći da mi je bilo zanimljivo kako je portal Indeks, mislim da je to bio gospodin Duhaček, on je isto tako LGBT aktivist, on je tumačio kako su, što je s ovih četvero djece, jel da su oni državljani Republike Hrvatske. A onda je izašao podatak MUP-a koji je rekao da u Hrvatskoj postoji još određeni broj djece, kongolanske, za koju su izdane putovnice. I sad me zanima što je s tim hrvatskim građanima. Kako ćemo njih zaštititi Republika Hrvatska i doći do njih? To su sada djeca koja su, kako je objavljeno u medijima da je MUP. Dakle, mi imamo sad, ne znam, 10 djece koja žive negdje u Kongu, koja nikad nisu bila u Hrvatskoj, koja imaju u Hrvatskoj hrvatske dokumente, a njihovi posvojitelji po njih još nisu otišli gdje god su trebali ići. I što je s tim sad? Dakle, to cijelo izigravanje težine ove priče. Glavni razlog zašto se sklapaju međunarodne konvencije o posvajanju djece je da se može u državama dokazati podrijetlo djeteta. Dakle, ako mi znamo da u afričkim državama oko 44% djece mlađe od 5 godina nije uneseno u maticu rođenih. Dakle, nema rodni list. Ako je to tako, pa onda čovječe, pa moramo 10 puta provjeriti i biti sigurni da ono dijete koje mi posvajamo od tamo uzimamo iz gorega u bolje, ne u smislu novaca, već u smislu onoga u čem to dijete odrasta. Ja sam, dolazići u Afriku radi Marijinih obroka i kuhinja koje mi tamo otvaram, vidjela jako siromašne i sretne djece o kojima se brinu njihovi mama i tata i braća i sestre i zajednica jako dobro. Dakle, to dijete sigurno nije ono koje mi želimo uzeti za posvajanje. Mi želimo uzeti dijete koje leži na cesti gladno, bolesno, koje treba pomoć. Ali mi imamo i u Hrvatskoj bolesne djece. Mi smo tražili Ministarstvo obitelji da nam dade podatke. Mi imamo više od 200 djece koja su posvojiva u Hrvatskoj, ali ih se ne posvaja. Iz različitih razloga. Bilo zato što su bolesna,
Sad vi meni recite, da li je napravljeno sve što se može napraviti da roditelji koji posvoje bolesno dijete, im se olakša život, da imaju adekvatnu financijsku pomoć, da imaju adekvatnu skrb. Pa to nemaju roditelji biološke djece u Hrvatskoj. Pa mi sad pratimo kako se muče roditelji čija su djeca bolesna dobiti poboljšanje financijskih i svih drugih uvjeta. Prema tome, postoji način i da se pomogne da se ovih 200 djece koja su na raspolaganju za posvajanje, a ne posvaja ih se, da se ljude potakne, da ih se posvoji. I osim toga, cijela ova afera se pozorno pratila u svjetskim medijima. Da. Niz tekstova je vani objavljen ovoga o tome. I jako se pažljivo gleda kako će se Hrvatska prema tome postaviti, reagirati. Dakle, to je neka tema u kojoj smo pod nekom lupom svjetske javnosti. Naravno, da se vidi je li ovo trgovina djecom koja se proširila na Hrvatsku ili nije i da se vidi kako ćemo kao država nastupiti. Mislim, Hrvatska, svaka, kad Hrvatska izda putovnicu, to znači da to dijete može ući u Europsku uniju, različite države Europske unije, da može kroz kanale onda koje te države imaju putove otići bez viza u neke daljnje države možda. Prema tome, naravno da je to pitanje koje se tiče svih, ali ja bih htjela još na nešto vam svratiti pozornost. Na to da je Hrvatska 22.9.2022. potpisala zajedničku izjavu o ilegalnom međudržavnom posvajanju djece. I ta izjava koju je inicirao tijela koja se bavi zaštitom ljudskih prava Ujedinjenih naroda, Hrvatska je potpisnica, kažu da djeca koju se na ilegalni način, dakle protiv zakona te države, dovede u neku državu, imaju pravo na odštetu i na od strane države primatelja djeteta. Dakle, tu je Hrvatska je potpisala da je Hrvatska suodgovorna za tu djecu. A što to znači? To dijete ima pravo znati svoje podrijetlo. Prema svim međunarodnim konvencijama ima pravo znati otkuda je. Vi danas, kada u Hrvatskoj posvojite dijete, to dijete ima pravo otići u nadležni centar za socijalnu skrb, kada je punoljetno, je li tako, zatražiti sve dokumente vezane za njegovo posvajanje. Bilo da je dijete izuzeto iz te obitelji zato što su ga tukli i zlostavljali, bilo da je dijete njegova majka koja se ga je volila i dobro se o njemu brinula i koje nije bilo zlostavljano, predala Centru za socijalnu skrb i rekla ja se o njemu ne mogu brinuti, neka ga netko drugi posvoji. Dakle, to dijete ima pravo znat svoje porijeklo. A vi sada imate situaciju u Hrvatskoj da vi ne znate, da nemate točan broj još uvijek koliko na kraju ima djece. Pa čekaj, su ta djeca u nekoj pedijatrijskoj skrbi. Pa jeste poslali upitnik svim pedijatrima u Hrvatskoj i tražili informaciju toga tipa. Jeste tražili informaciju, dakle, mi ne znamo koliko ih ima. A ta djeca istovremeno je Hrvatska dužna im osigurati da upoznaju svoje podrijetlo. Idemo na kratki blok reklama, a onda se vraćamo drugim ne temama, kako bi rekao premijer. Tko je ubio Zvonka Bušića? Jedina knjiga tiskana u Hrvatskoj koja donosi detaljan životopis Zvonka Bušića, čovjeka koji je za Hrvatsku u zatvoru proveo pune 32 godine. Uz ekskluzivne informacije o otmici zrakoplova, ekskluzivne fotografije, detalje iz Zvonkovih zatvorskih dana, knjiga donosi niz nikad objavljenih informacija vezanih uz spektakularnu otmicu zrakoplova. Hrvatske novinarske tragedije od 1945. do 1995. Doslovno, jedina knjiga ikad tiskana u Hrvatskoj koja donosi detaljnu poimeničnu analizu i sudbinu svih novinara koji su pisali za vrijeme Nezavisne države Hrvatske. Nakon 1945. ubijeno ih je 38. 101 dobio je doživotnu zabranu pisanja. Više od 100 ih je pobjeglo iz zemlje, 40 novinara je promijenilo profesiju pod pritiskom, a samo 27 ih je dobilo pravo pisanja. Knjiga ekskluzivno donosi i statistiku pogroma nakon pada Hrvatskog proljeća. Godine 1972. 50 novinara je završilo u zatvoru, a 172 na crnim listama. Ova knjiga tematizira i statistiku pogibije novinara u Domovinskom ratu. Regija kao treća Jugoslavija, još jedna Dujmovićeva uspješnica u kojoj se detaljno analizira kako se pod pojmom regije uporno i ustrajno vraćaju stara jugoslavenska rješenja, kako u kulturi, tako i u sportu, glazbi, ali i u ukupnoj politici. Mali noćni razgovori ljevice i desnice, dramaturški tekst po kojem je napravljena kazališna predstava, iznimno zanimljiv politički razgovor koji noću vode dva hrvatska umirovljenika,
sukobljavajući najvatrenije argumente koje je povijest ispisala u povijesnoj polemici hrvatske ljevice i desnice. Cijena svake knjige je 20 eura, a poštarina je plaćena. Narudžbe na telefon 099-6347-567. Pevex te poziva u 26 prodajnih centara gdje možeš kupovati do 36 rata bez kamate i naknade. Iskoristi dodatne pogodnosti uz karticu Pevex kluba vjernosti. Jer tako lako je uštedjeti. Pevex. Evo nas natrag, prije nego što pređemo na druge ne teme, još samo jedno pitanje. Vidio sam u medijima jednu informaciju, jedna žena priznala da je platila dijete, čini mi se. Dakle, to nije pojam s Marsa trgovine djecom, jel? Da. Da, to je nešto nevjerojatno. To je u sedmom mjesecu je objavljen na jednom portalu je objavljen intervju sa gospođom koja je ispričala kako je ona posvojila svoje dijete iz Liberije, ako sam dobro zapamtila. I ona je u tom tekstu eksplicite navela da su je dolazili pokazivati na terasu djecu odjevenu, najljepše moguće odjevenu koju su je nudili, ali su ta djeca bila starija od 5 godina. Ona je htjela dijete mlađe od 5 godina. Tumačila je kako i kome se treba se u stvari kako i što, koji dio novca odlazi na mito, a onda je u tom svom intervjuu između ostalog rekla da je ona objasnila da je ona zvala odvjetnicu jednu koja je onda u tjedan dana riješila sud i matični ured. Dakle, dokumente za djecu. To je ona u tom intervju rekla u kojem u stvari novinarka ju hvali kako je ona humana da ona spašava djecu iz Afrike. Dakle, to je sigurno nešto. Dakle, što bi ja očekivala da se istraži. Po čemu se tu radi? Dakle, netko ti opisuje, dakle, ne znam uopće kako je to dijete došlo. Onda ti kaže, navede ime i prezime odvjetnice koja joj je pomogla da u tjedan dana riješi sve na sudu i u matičnim uredima. Prema tome, da, ima puno tih priča koje... Da, to nije tema. Mediji to zguraju pod tepih. Dakle, neviđeno je način na koji mediji navijaju, sasvim načelno sad govorim, otkad su se pojavili, možemo, nije zabilježeno hrvatskim medijom. Imate dio medija koji navija za HDZ, dio za SDP, imate faze kad su svi mediji stali na strani HDZ-a ili SDP. Ali ovako nešto, bez obzira da li se radi o kampanji, kad je Možemo bilo napadano za vrijeme kampanje, mediji su listom stali uz njih. Kad se otvori afera, nezamislivo je da bilo koji HDZ-ovac ili SDP-ovac napravi bilo kakvu svinjariju i završi u zatvoru na 3 tjedna, da 3 tjedna postoji sinhronizirana akcija svih medija koji o tome šute. Pa to je Orwell, da, ne? Ali ono što daje nadu jest da sam ja pročitala i čula i razgovarala s nekim kolegama novinarima, sa ljudima koji su lijevo-liberalnih stavova, koji se ne slažu s time i koji su i javno se od toga ogradili i koji o tome govore. Dakle, mislim da ima i kolega koji su rekli, ok, čekaj, ali ovo je sramota, ovo je sramota, ovo je nedopustivo. Nedopustivo je da se mi ne možemo dogovoriti oko toga da se ne može djecu posvajati na ovakav način. To je nedopustivo. Dakle, mi smo za posvajanje djece, mi smo za pomoć djeci. Ja sam to već javno i rekla, ponovit ću, ja sam iz obitelji, ja imam brata jednog koji je posvojen, dakle, za mene je posvojitelj jednako roditelj. Dakle, razlike u ljubavi nema i razlike koliko to dijete sraste sa obitelji. Moj suprug i ja smo željeli po svoje dijete. Prošli smo cijeli ovu cijelu proceduru. Dakle, ta procedura za dobivanje tog odobrenja je toliko složena, ona je toliko osobna, ona je toliko temeljito postavljena da je zastrašujuće. Kad ja sad čujem da 2 para su u procesu posvajanja, otišli su po djecu. Dakle, i to je jedna nepravda prema svim onim ljudima koji to žele i mislim da se možemo dogovoriti da je ova, da mi trebamo biti zahvalni ovoj djeci iz Konga, da, ovih 4 hrvatskih državljana, jer su nam otvorili, ovu temu. Ali da se vratim na medije i na način na koji tretiraju. Vraćam se sad na Možemo i Tomaševića. Dakle, ne postoji medij koji otvara pitanje ko će snositi odgovornost za odluku da 3 djelatnika čistoće dobiju otkaz. Dakle, oni su najprije ljudima dali otkaz, povukli su tu odluku i sad od onih 15 novinara koji stoje ispred njega i nikoga ne pita, čekajte, pa neko mora odgovarati za to. Ne.
Hoću reći, mediji su neopisivo... Nježni su sa... Najmanju rupu. Nježni su sa našim nježnim gradonačelnikom. Ja bi tako to rekla. Oni razumiju njegovu krhkost i onda mu žele mu onda olakšati život. Rekla bih da su u ovom slučaju sa prosvjedom radnika Čistoće ipak se tu vidjela jedna zbiljam da je novinarima bilo neugodno više u odnosu na te ljude. Ali dokud stvar mora doći? Ali to ste jako dobro vidjeli, to ste jako dobro primijetili. Da mi imamo situaciju da netko odluči na temelju videa koji je objavljen, gdje su na kraju ovi radnici Čistoće protumačili što se točno dogodilo i zašto je došlo do toga. Dakle, na temelju videa, bez da se po onome što su oni govorili, ja sam shvatila da se s njim uopće nije razgovaralo. Gospodin Tomašević s nikim od njih nije razgovarao, on uopće nije dolazio blizu. Sjećate se kad su ga novinari konačno, onaj jedan kolega dobro ga je pitao, pa zašto? Jeste li razgovarali? Ne, nisam. Pa ja nisam, onda je rekao taj dan, je rekao ja nisam Milan Bandić. A onda drugi dan... Bio veći Bandić od Bandića. A drugi da bi drugi dan... Da bi drugi dan oblačio uniformu Čistoće, radnika Čistoće. Pa kako ga to nije sram? Ja to uopće ne razumijem. Pa šta će kad ide u bolnicu na Sveti Duh će obući bijeli kaput? I to, što to znači? To je lažna solidarnost. Ma da. Ali, dakle, cijela ta priča, cijeli taj projekt sa Čistoćom, odnosno sa reformom ovoga otpada, je potpuno propala stvar koju mediji uopće tako ne tretiraju. Dakle, čovjek nije napravio sortirnice. Nije napravio, nije se pripremio za tu stvar. Mi dan danas plastiku stavljamo u posebne vreće, to stoji, Zagreb ne liči ni na šta. To je Božja o slobodi. I dalje brojni kvartovi, barem koliko ja znam, uopće nemaju kante za staklo, nego ih morate nositi, ne znam, pol kilometra ili dva kilometra. Ali interesant, medijski tretman i dalje je optimističan. Pa kao krenuli smo, pa jedan put se moralo, nevjerojatno. Mislim, ono što mi smo vidjeli, ovo što ste rekli, prvo ta jedna nemilosrdnost, gdje tebi ta gospođa za koju je onda, ne znam, neko objavio da ima plaću bruto 27-28 tisuća kuna, otpusti tri radnika da drugima valjda pokaže. S druge strane, mi paralelno iz Čistoće neprekidno se govori o tome i sindikati su govorili o tome da nema uvjeta, da nemaju rezervne dijelove, da nemaju kamione, da u prostorima gdje čekaju na izlazak im je hladno. Dakle, sve te neke stvari su navođene vezano za ljude koji nose u ovom gradu, Čistoću ovog grada na svojim leđima. Onda smo čuli s druge strane niz problema vezanih za spremnike. Mi smo sad čuli da je ministarstvo pravosuđa da su potvrdili da oni spremnici kao kutije koje su bile glavna ideja gradonačelnice da uopće nisu u skladu sa zakonom. Dakle, onda imamo na Visokom upravnom sudu tužbu za Zagreba, vrećice za Zagreb koje je plasirao gradonačelnik. Dakle, mi imamo tu jedan totalni nered i kaos. Jedino što je ovdje dobro, moram reći, da ja koliko vidim, većina Zagrepčana fakat odvaja otpad i svaka čast. I mislim, i to je super. Dakle, sudovi problematiziraju čitav niz postupaka, možemo u samo godinu i pol dana. Počelo je sve sa roditeljem odgojiteljima. Tako, da. Kako to sad stoji? Pa, mi smo kao prvo dobili presudu, mi smo za prvo naš podnesak Visokom upravnom sudu dobili smo presudu koja je proglasila da je nezakonita odluka gradonačelnika Tomaševića bila da ukine, dakle, stečena prava i status roditelja odgojitelja. Ja vas podsjećam, to je oko 5000 obitelji u gradu Zagrebu koji se brinu o više od 20000 djece. Po prilici njih oko 6000 su djeca vrtićke dobi. Dakle, radi se o jednom, prvo se radi o pitanju prava tih ljudi kojima je grad Zagreb u nekom trenutku poslao na kućnu adresu pitanje želite li postati roditelj odgojitelj, koji su onda ušli u to, da bi im sad novi gradonačelnik to ukidao na način na koji on ukinuo, uopće ne dajući nikakve odgovarajuće mjere kompenzacijske koje bi tim obiteljima pomogle. Ako ne iz pravednosti, pa barem iz sućuti, ali očito toga tu nema. Ali onda je nakon toga je gradonačelnik, podnesena je dakle, kaznena prijava za dogradonačelnicu gospođu Dolenec, i kao dokaz je objavljeno u medijima da je ona raspolagala informacijom o tome kako će biti ta presuda koja je išla u korist roditelja odgojitelja, a protiv grada Zagreba, pišući mailove svojim suradnicima. Dakle, mi imamo, to je protuzakonito je dobiti unaprijed presudu koja još nije javno objavljena. I to se sada, ja se nadam da se to istražuje, kako je do toga došlo. Ali od toga isto nije napravljena
tema. Nema, dakle, podnesen je dokaz... Ne, ne tema. To je... Plenković određuje teme, ne, pa onda jasno da... Ali to je nevjerojatno. Mislim, i kad gledate na koji način nešto... Dakle, nije ti tema da je netko znao, nije ti tema vezana za sudstvo hrvatsko, nije ti tema vezana za profesore prava, nije ti tema vezana... Dakle, takav jedan skandal. Onda je Tomašević, fokusirajući se na roditelje odgojitelje, očito mu je to bila, rekla bih, fiks ideja fiksacija, određena. Baš fiksacija. Fiksacija i je ljudima počeo slati individualne rješenja da im se ta mjera od određenog datuma ukida, na što smo mi tražili Visoki upravni sud da se to zaustavi dokle god sud ne odluči o našoj novoj tužbi, našoj žalbi, odnosno našem zahtjevu da se razmotre dokazi koje smo podnijeli vezano za novu odluku gradonačelnika Tomaševića. Mi bi sada do, kako se Visoki upravni sud očitovao, do početka do kraja trećeg mjeseca bi trebali imati novu odluku Visokog upravnog suda. Ali samo da kažem još i ovo. Mi smo paralelno sa tim napadima na roditelje odgojitelje, iste ove osobe, Sandra Benčić koja sad nam priča, plače nad afričkom djecom, nad kojom mi imamo razloga plakat, nad milijunima njih, ali ista ta žena, ista ta političarka je roditelj odgojitelje koji žive među nama i njihova djeca isto idu u škole i njihova djeca su isto dio ovog društva, opisivala te žene kao nekakve neradnice ili kako god su ih već u negativnom kontekstu ih opisivali, uopće ne dajući građanima Hrvatske točne informacije o tome da u konačnici naknada koju primaju ti roditelji je blizu onoga što Grad Zagreb mora izdvojiti za vrtić i za druge oblike skrbi o djeci kada ih ne odgajaju njihovi roditelji odgojitelji. Da nek se vrate u proces rada. Da, da. Kekin govorila, da oni ni ne znaju da je to njihov interes. Ma, ali cijela ta kampanja u kojoj tumači netko, u kojoj se netko usuđuje, suprotno struci, suprotno saznanjima iz psihologije, tumačiti da bi mi djecu, dokazano je da djeca do treće godine nemaju potrebu za svoj razvoj, im nisu potrebna djeca slične dobi. A tvrditi da su djeca koja rastu u obitelji, koja ima najmanje troje djece, dakle koja imaju braću i sestre s kojima se igraju, lagati da ta mjera nije bila demografski učinkovita. Dakle, što god netko misli o toj mjeri, a ja mislim da ju treba revidirati, kao i jako puno roditelja odgojitelja, ali čekaj, pa ne možeš ti lagati da ta mjera u 5 godina nije rođeno 500 više djece. Pa ne možeš lagati, ne možeš krivo informirati sud. Ne možeš reći da ugledni demografi koji su ti podnijeli dokaze sudu stoje pred sudom iza svojih tvrdnji da je mjera demografski učinkovita, a ti dalje uporno zloupotrebljavaš svoj medijski položaj, iznosiš laž da nije bila učinkovita. Tako da, rekla bih da je važnost toga da mediji pošteno rade svoj posao. Ona se ne može dovoljno naglasiti. I mislim, ta činjenica da mi nemamo ovo što ste rekli, da se ne postavlja iduće pitanje na tim press konferencijama, da se ne kaže, oprostite, objavljeno je ime, prezime i podaci o tome da ste zaposlili osobu koja je član Možemo na tu i tu poziciju, što nije u skladu sa zakonom ili što podsjeća na guranje stranačkih interesa. Da. Zašto se to ne pita? Zašto se to ne pita? Dobro, da se uključimo pri kraju smo emisije u tjednu pitalicu tko je AP. Ma joj, Bože, AP? Da. Mislim, nevjerojatno. Nevjerojatno. Ma mislim, ovako, meni je nevjerojatna... Kako se brani to? Recimo, jedan akademik, jedan sveučilišni profesor, jedan liječnik, mislim na akademika Reinera, u prvoj reakciji, pa koliko ima AP u Zagrebu? Dakle, ona najblesavija moguća opnija. Ne znam koga možete uvjeriti u tu rečenju. I sad zamislimo da su dva suradnika, najbliža moja iz Udruge u ime obitelji, recimo, ili dva člana upravnog odbora, da su komunicirali i da su rekli moram razgovarati sa ŽM. I onda to ne bi bilo jasno da se to odnosi na mene. Dakle, postojala bi, naravno, teoretska vjerojatnost da se to odnosi na nekog drugoga. Ali je sigurno bi tražio da netko jasno kaže nešto vezano za to. I u konačnici, zašto bi to bilo sporno premijeru? Zašto nam nije rekao? Pa da, to sam najvjerojatnije ja, ali kao što vidite, s obzirom to gdje se gospođe nalaze, ja očito nisam udovoljio ničim željama kako su me tražili. Dakle, on je imao odgovor odgovarajući, koji bi Tomaševićev PR sigurno smislio, ali on išao na taj jedan način oholi, bahati, je išao opet omalovažavati, kao sa ovom aferom Zambija. Doista se vidi da omalovažavaju zdrav razum ljudi. Da, da. I ta arogancija, mislim, on ovoga,
on je inteligentan, o tom nema dvojbe, snalažljiv i vispren, ali arogancija i ta oholost, mislim, ako ćemo nešto doći političke glave, onda je to jedna arogancija koja je zastrašujuća, jer ponižava, svodi na ništa sugovornika. Da, mislim, ovo što su mu ga postavili su mu dobro pitanje. Pa tko određuje teme u Hrvatskoj? Prosti, umjesto da državne službe i da političari prate ono što nas zanima, ako nas sad zanima Zambija, pa daj nam reci, da. Molim te, protumači nam njihov obiteljski zakon. Zatraži službeno odgovor. Ako nas zanima AP, pa odgovori nam. Reci nam koje on. Ako nas zanimaju Hrvatske šume, pa oprostite. Pa to je mene jako zanima. Služenja, pa mene jako zanima, ali istovremeno ono što se vidi. Ja nemam nikakvu tu pristranost. Zašto? Zato jer ja nisam nigdje uhljebljena. Moje dijete, mladi ljudi s kojima ja surađujem, ljudi koji sudjeluju, volontiraju na Hodu za život, ljudi koji volontiraju u nizu, u Marijinim obrocima, u nizu drugih aktivnosti, oni nemaju političku vezu niti od Možemo, niti od HDZ-a. Oni neće biti zaposleni niti u gradu Zagrebu, niti u firmi uz Hrvatskim šumama. Mene zanima da prestane sva korupcija. Sva korupcija. I meni je sve jedno da li ju provodi netko iz HDZ-a, iz SDP-a ili iz Možemo. Radi se o načelnim stvarima. Tako je. I to je potrebno promijeniti ako želimo ići naprijed. Ali kao što je rekla jako ispravno gospođa Jadranka Kosor, na otvorene Plenkovićeve rane stigao je ljekoviti Milanović. Dakle, umjesto da se ove sve teme otvore, pojavi se Zoran Milanović koji proruskim i prosrpskim stavovima odbija valjda i najbliže od sebe. Mislim, nevjerojatno. Odlično mu je odgovorila zastupnica u saboru predstavnika Albanaca u Hrvatskoj. Kosovo se odvojilo po temeljem Ustava 74. jer je bilo konstitutivni dio federacije, baš kao i Hrvatska. Kako ste se odvojili vi, tako smo se odvojili mi. To je, recimo, jedan odgovor koji je više nego logičan. Priča o vraćanju Srbiji nečega što je Srbija otela 912. Nikad prije Kosovo nije bilo srpsko. Dakle, ta fantazija Milanović se zakupava zapravo iz... Ali ja isto tako ne znam da li je Milanovićeva uloga bila odvratiti pozornost od Možemo, s kojim je on itekako blizak. Da li je bila njegova sad uloga da malo ovaj pritisak na Možemo koji je vezan i za upravljanje gradom, i za ovu aferu Zambija, i za ta zapošljavanje. Ima niz stvari koje su isplivale vezano za Možemo. Da li je on sad malo taj pritisak maknuo, pa sad će Možemovci njega kritizirati, oni će se malo kao shvatiti. Da li to bila njegova uloga? Ali sigurno je da ja uvijek to iz početka ponavljam. Ja svakom dopuštam da se može, kako to kaže jedan moj prijatelj, da može nadoći, da može shvatiti da je bio u krivu. I svi to, nadam se, i radimo, ali činjenica je da smo mi vidjeli Zorana Milanovića 4 godine kako je upravljao Hrvatskom. A upravljao je jezivo. Donio je štetne obiteljski zakon. Regulirao je promjenu spola na neadekvatan način, kroz pravilnik. Poslao je specijalce na invalide, ratne invalide. Uveo dvojezičnost, da, uveo ćirilicu u Vukovaru. Tukao je tamo ljude braniteljom. Dakle, kad se samo prisjetimo, ekonomski fijasko. Njegovi ministri su radili što su htjeli, ministar Jakovina, ministar poljoprivrede, šta se sve tu događalo? I Lex Perković, dakle. Mislim da Milanović se legitimirao. Dobili bi nam još pola emisije za nabrat njegove gafove, ali isturilo je vrijeme. Hvala vam puno na sudjelovanje. Molim. Poštovani gledatelji, evo bio je to još jedan Press klub. Vidimo se idući tjedan, do onda, moje poštovanje.